Evo, dobar dan svima. Danas smo se našli kako bismo odgovorili zapravo na jedno od važnih pitanja tajnog sastanka između Škugora i Filipovića, odnosno koji je razlog zbog čega su se uopće sastali. I van toga, s obzirom da imamo ovdje i neke dokumente, dotaknuli bismo se i tematike oko Hrvatske narodne banke i gospođe Švaljek, za koju također ovdje imamo dokumente gdje je vrlo jasno i vidljivo da je ona kao članica savjeta HNB-a trgovala sa dionicama Zagrebačke banke, što je direktan sukob interesa i ovim prilikom ćemo je pozvati da da ostavku. Što se tiče same tematike, glavni razlog sastanka između ministra Filipovića i Škugora je bio zapravo javni natječaj u 12. mjesecu 2021. godine, kada je Ministarstvo gospodarstva, evo imamo ovdje službeni dokument, odnosno tajnik Ministarstva gospodarstva Milatić, Ivo Milatić, zajedno sa svojim suradnicima u dva dana, 6. i 7. prosinca, radio intervjue sa svim kandidatima koji su se kandidirali za predsjednika uprave i članove uprave HEP-a, Hrvatske elektroprivrede. I u dva dana su istestirali 30 ljudi i prvo što bismo htjeli ukazati, mi ćemo vam i podijeliti te dokumente, jest da je sa svakim članom, odnosno kandidatom, obavljen intervju u trajanju od 15 minuta. E sad, htjeli bismo ukazati na činjenicu, dakle, da na najvažniju stratešku kompaniju u Hrvatskoj, članovi uprave koji bi strateški trebali voditi energetiku Republike Hrvatske, 15 minuta su na intervjuima. Osobno sam radio u privatnim korporacijama gdje su se intervjui za puno manje pozicije radili i vršili po par dana, gdje se testiraju i kognitivne sposobnosti i analitičke sposobnosti i otpornost na stres i tako dalje. To u 15 minuta za jednu kompaniju kao što je HEP nije moguće napraviti. Zašto je skriveno? Skriveno je iz razloga što su sa inicijalima prikrili, dakle, sve kandidate koji su bili testirani na 6. i 7. prosinca. Tu su bili testirani Frane Barbarić, Robert Krklec, Petar Sprčić, Tomislav Šambić i zadnji je po inicijalima ŠD, to je gospodin Damir Škugor. Dakle, Damir Škugor je bio na testiranjima za HEP. Razlog zašto je htio otići u HEP, to je već kraj 2021. godine kada se već htio maknuti iz same INE, s obzirom da je tamo već napravio veliku pronevjeru novca. Na kraju prosinca nije to uspjelo iz razloga što je Plenković sa dekretom išao, odnosno donio je odluku da predsjednik uprave HEP-a postane po hvarskoj liniji Frane Barbarić i nakon toga slijede tajni sastanci sa Škugora i ministra Filipovića kako bi izlobirao Škugor da na temelju ovog javnog natječaja postane predsjednik uprave samoga HEP-a. Evo, tu su pozivi na razgovor i tu je točno vidljivo da su bili testirani, dakle, sve ove osobe od kojih su danas neki još uvijek članovi uprave HEP-a. Što se tiče samoga HEP-a, ukazujemo da je on u ogromnim problemima, da je 30.6. ponovno premijer Plenković dekretom odlučio po hvarskoj liniji za Franu Barbarića kao rješenje za energetsku kompaniju, najvažniju u Hrvatskoj. Međutim, ta osoba je u zadnjih 5 godina napravila veliku štetu za elektroenergetski sustav. Prije svega će Hrvatska elektroprivreda biti u velikim gubicima kad se pogledaju financijski izvještaji. Ta firma sada ima projicirani gubitak od poslovnih aktivnosti na nekih 5 milijardi. Imaju obveze prema dobavljačima do godine dana 8 milijardi, 6 milijardi će financirati vladu i imaju obveznicu koju su ili isplatili i isfinancirali, što kada se sve zbroji dolazi do same razine kapitala. Također, određene kompanije kojima je HEP vlasnik su u gubicima, kao što je HOPS, operator prijenosnog sustava, koji nema za plaće zaposlenicima. Dakle, naglašavam, dakle, da jedan od kompanija kojima je vlasnik HEP nema za plaće zaposlenicima, kao što nema niti HEP, iz razloga što su se zadužili kod vlade sa dodatnih 250 milijuna eura, što je negdje polovica vrijednosti Pelješkog mosta, kako bi isplatili svoje tekuće obveze koje im dospijevaju. HEP i HOPS su u ogromnim problemima i smatramo da bi trebalo ući u veliku reorganizaciju HEP-a, a prije svega da
se smijeni Franu Barbarića koji je napravio veliku štetu za sam elektroenergetski sustav. Što se tiče samog HNB-a, dakle, sada je već razvidno i jasno da je članica savjeta HNB-a, odnosno sada je u upravi HNB-a, Sandra Švaljek, dok je vodila ekonomski institut u Zagrebu, koji se financira isključivo, odnosno najvećim dijelom sa proračunskim novcem, da je trgovala sa, u ime instituta, trgovala je sa dionicama Zagrebačke banke. Postavlja se pitanje otkud je Sandra Švaljek kao članica, odnosno kao predsjednica ekonomskog instituta Zagreb, znala da će dionica Zagrebačke banke rasti. To je mogla jedino ako je imala povlaštenu informaciju, s obzirom da je paralelno radila kao članica savjeta HNB-a. I s druge strane, ako nije imala tu informaciju, onda se postavlja pitanje kako je se mogla kockati sa proračunskim novcem, jer je onda i pretpostavka da bi mogla i ostvariti potencijalne gubitke od trgovine sa dionicom financijske institucije koje ona nadzire. Nadalje, postavlja se i još jedno pitanje što se tiče samog financijskog sustava, a to je i uloga HANFA-e, koja bi sada trebala raditi određene nadzore i nad samim osiguravajućim kućama, odnosno mirovinskim fondovima vezano za Fortenovu. Kako će oni sad provoditi bilo kakve nadzore i otkud im bilo kakav kredibilitet, ako je vidljivo da je članica savjeta HNB-a da je lagala, da nije rekla istinu i da je trgovala vrlo vjerojatno po povlaštenim informacijama. Znači, kako je mogla lagati u takvom jednom iskazu HANFA-e? I druga stvar, kako je HANFA u izvještaju koje je predala Hrvatskom saboru nije navela tu jednu važnu činjenicu, a to da je Sandra Švaljek trgovala i u ozbiljnom financijskom prekršaju. Naš zahtjev kao klub Mosta jest da gospođa Švaljek da ostavku u ovom trenutku, da se ispita sama uloga gospodina Žigmana, jer ako je znao, onda je to ozbiljan kriminal, gdje onda sudjeluje i regulatorno tijelo u prikrivanju trgovine sa povlaštenim informacijama. I drugo, ono što ćemo se zalagati jest da se zakonodavno onemogući da osobe poput gospođe Sandre Švaljek i ako je gospodin Žigman bio uključen, da nikada više nemaju pristup radnom tržištu, odnosno financijskom sektoru na tlu Republike Hrvatske i Europske unije, s obzirom da su to ozbiljni prekršaji koji se u ozbiljnim državama ozbiljno i kažnjavaju. Dakle, nalazimo se u ozbiljnoj situaciji i kad pogledate energetski sustav koji vode osobe koje su bliske vladajućim strukturama, koji dovode energetski sustav u ozbiljni problem i s druge strane financijski sektor koji je izgubio apsolutno sve jedan kredibilitet, jer sad ulazimo u eurozonu i postavljamo pitanje kako ćemo mi sad vjerovati jednom HNB-u i kako ćemo mi sad vjerovati jednoj HANFA-i, bilo kakvoj njihovoj sada procjeni inflacije, kamatnih stopa ili ulaska u eurozonu koja je na koljenima. Evo, ako imate još nekih dodatnih pitanja, stojimo na raspolaganju. Evo, vezi, zapravo pozivu ste rekao što je biti okolnosti sastanka ministra i gospodina Škugora. Jesu li to sastanci o kojima smo već čitali u tjedni konvencional, ili ste li htjeli reći da je tu još bilo sastanaka, osim ovoga dokumenta koji ste pokazali, napravili se, imate li se znamo još nešto sastancima o kojima nismo čitali? To su dva sastanka na kojima su se oni nalazili. Jedan je u restoranu, drugi je na samom zasjedanju HDZ-a koji se dogodio u 6. mjesecu, 11.6. ako se ne varam. Zašto je taj ključan, jedan od ključnih sastanaka? Jer je 30.6. gospodin Plenković ponovno dekretom na sjednici vlade donosio odluku da Frane Barbarić postane član uprave HEP-a i tu se također, dakle, radile određene pritisci i lobiranja kako bi se Škugor postavio na poziciju predsjednika uprave HEP-a, što je određena baš eskapizam, odnosno bijeg iz firme koju je bio pokrao. Tako da to su dva sastanka, ne možemo tvrditi, ali ne bježimo od činjenice da su se sastajali u INI, ovaj kao član nadzornog odbora, a ovaj kao direktor četvrte razine. To ne možemo tvrditi, ali ovo su dva sastanka na kojima se lobiralo.
jer je sam svjedok koji je bio na, ovdje tu u Hrvatskom saboru, na direktne upite gdje ga se pitalo da li se ikad susreo oči u oči sa samim Škugorom, dao najčudnije odgovore koje smo ikad imali prilike slušati, a to je da nikad nisam jeo sa tim čovjekom, sad citiram svjedoka, nikad nisam, nemam njegov broj telefona. Ne, to te nitko nije ni pitao. Pitan si kao svjedak bio, da li si se ikad susreo sa samim Škugorom. Dakle, razgovor sam je bilo lobiranje za članstvo, odnosno upravu HEP-a, s obzirom da jedan i drugi dolaze iz zagrebačke organizacije Hrvatske demokratske zajednice i da se makne iz INA-e koju je, vidimo i sami, dakle, pokrao za milijardu kuna. Radi se o poziciji predsjednika uprave Hrvatske elektroprivrede. I tu ćemo vam ostaviti, dakle, tu smo identificirali imena koja su se prijavila, od kojih su sad neki članovi uprave HEP-a, govorimo o gospodinu Barbariću, govorimo o Petru Sprčiću koji je kum od gospodina Ćorića i govorimo o gospodinu Šambiću. Samo bismo vam još dodatno htjeli dati na znanje da je HEP 2.11. potvrdio i zadnju ponudu za brojilo. To je onaj upit koji sam postavio gospodinu Plenkoviću. Brojila su i sam gospodin Barbarić u velikom interesu europskih tijela koji sada istražuju nabavku onih električnih brojila koje imamo u svojim kućama, koje mjere dakle, električnu struju i plin, jer je po strategiji Republike Hrvatske 2,5 miliona kućanstva u određenom periodu trebaju zamijeniti brojila na digitalna brojila koja će se onda preko trafostranice sama očitavati i vidjet će se koliko kućanstva troše. To su veliki novci i određene te nabavke koje uvijek dobivaju na natječajima isti dobavljači, što je veliki alarm za pogodovanje, su ponovno dobili isti dobavljači 2.11. Ova uprava je to potpisala i sada je vrijednost tih brojila u ovom trenutku preko milijarde kuna, gdje to sad istražuju također i europska tijela, s obzirom da su određena brojila nabavljana i sa europskim novcem. I ukoliko padne ta nabava koju istražuju europska tijela, past će i ostale nabavke, govorimo sad o vrijednosti od milijardu kuna, koja je od strateške značajnosti za Republiku Hrvatske, s obzirom da ta brojila su negdje oko 3,5 milijarde kuna predviđena sa nacionalnim programom za oporavak i otpornost za cijelu Hrvatsku. Tako da to nisu mali iznosi, to su poprilično ozbiljni iznosi koji se uvijek daju istim proizvođačima, što je veliki, veliki problem. Tu smo vam pripremili i za nalog prihvate sve što je Sandra Švaljek potpisivala i sami pozivi za razgovor koji su se odvijali u Ministarstvu gospodarstva za HEP.